U Leskovcu je juče organizovan drugi zvanični skup BMW fan kluba Srbije. Na parkingu ispred kompanije Zdravlje Aktavis bilo izloženo 215 automobila ove marke različitih serija. Pored učesnika skupa prisustvovalo i više od 5000 gledalaca, posmatrača, zaljubljenika u ove četvorotočkaše. Da ljubav prema automobilima ne poznaje granice i ne pita za cenu, potvrdili su nam učesnici jučerašnjeg okupljanja u Leskovcu, članova fanova BMW kluba Srbije, koji su iz svih krajeva Srbije došli da ponosno pokažu svoje ljubimce. Po rečima organizatora, članova udruženja BMW fan kluba Leskovac, ovogodišnje okupljanje ispunilo je očekivanja. Posle uspešnog prvog skupa prošle godine, posle tačno godinu dana, organizovali smo i drugi skup. U Leskovac su oko podneva počeli da pristižu fanovi, vlasnici BMW-ovih vozila iz Beograda, Novog Sada, Kragujevca, Niša, Vranja, Pirota, Bujanovca, Kruševca, Ćuprije i Leskovca, a stigli su i gosti iz inostranstva, iz Makedonije, Slovenije, Grčke, Bugarske, Hrvatske i Nemačke. Odakle dolazite? От България. Prvi put ste u Leskovcu? Да, за първи път миналата година не бях. Kako ste se snašli po gradu? Много добре. Dobro. Екстра, добро. Dobro, kako vam se čini današnji ovde skup? Добре, ще видим, искам да разгледам и така много добре изглежда. Prvi put si u Leskovcu? Не, за втори път. Миналата година бяхме за първи път. И ни хареса. Odakle dolazite? Iz Ćuprije. Kako vam se čini današnji skup? Super, organizacija ekstra, vreme je fenomenalno, znači sve u svemu baš ono okej. Jel vi vozite BMW? Da, vlasnik sam jednog od takvih prelepih automobila. Kojim automobilom si došla? С ето този. Най-добрия. Zašto BMW? Pa ne znam, priliči nekog mladog čovjeka, od prilike tako nešto. Жоро, колко го продаваме? Не дава. Не дава. Nemate cene, jel da? Няма цена. Златен. Защо е добър? Ами, това е BMW. Zašto BMW? Защото е най-добрата кола. Posetioci ovog skupa, njih nekoliko hiljada, mogli su da biraju hoće li se diviti najstarijem modelu, najočuvanijem, najlepšem, najnovijem ili možda najatraktivnijem. U svakom slučaju, bilo ih je za svačiji ukus. U odnosu na prošlu godinu, drugo okupljanje BMW fanova kluba u Leskovcu bilo je mnogobrojnije, organizovanije, posećenije i sa mnogo više sadržaja. Između ostalog, Leskovčani su mogli da mnogi od učesnika skupa vide i u paradnoj šetnji kroz grad, nakon čega su sledila i proglašenja pobednika, uručenje pehara, plaketa i zahvalnica, a čitav skup pratila je dobra muzika i promocije koje su ovde bile održane.